Imamo još prigovor brojnih vozača hitnih pomoć koji su dosta izloženi ovom utjecaju, oni nisu adekvatno zaštićeni. Mislim da to nije istina, zato što vozači hitne pomoći u našoj županiji i domovi zdravlja imaju osigurane početne zalihe za korištenje u prevenciji širenja koronavirusa. S tim da u narednom periodu, kako je situacija na tržištu takva da tih maski je sve manje i manje, lokalne firme su se angažirale da proizvodnju tih maski budu što veće, da bi mi iz kriznog stožara eventualno išli u smjeru da odredimo prioritet zdravstvenim ustanovama u nabavi tih maski. Ministre, molim vas, recite mi, dosta sam upita dobio vezano za ponašanje određene liječničkih struktura. Bilo je slučajeva da su pozvani da izađu na teren. Oni su odbili to ili bi jednostavno nazvali i govorili skroz da se obrati jednoj, drugoj, trećoj instituciji i dolazilo je tu do konfuzije, odlazili su u KBC Mostar. Znači, oni jednostavno nemaju pojma kako da se ponaša u ovome trenutku kada pozovu liječničku pomoć i kažu da imaju gripu, a možda oni ne znaju da li je to gripa, da li je virus, jednostavno ljudi su trenutno izgubljeni. Evo, ja bih samo apelirao na javnost da u slučaju takvih simptoma kao što ste ih vi opisali, telefonski se konzultiraju sa dežurnim liječnikom, jer imamo brojeve telefona koji su dostupni svim građanima, i onda liječnik obiteljske medicine ili dežurni liječnik na hitnoj medicinskoj pomoći sukladno epidemiološkoj anamnezi koju uzima direktno od strane pacijenta i njegovoj procjeni, znači stručnoj procjeni, odluči da li taj čovjek treba doći u dom zdravlja, da li se treba pregledati ili tog čovjeka treba savjetovati u liječenju kućnim uvjetima. Izolirane slučajeve ne mogu komentirati, nisam dovoljno informiran od vas sad trenutno za takav neki slučaj. Međutim, ako postoji mogućnost da su ljudi i na svoju ruku, unatoč upozorenjima liječničke ekipe, išli na određene intervencije, tražili pomoć liječnika na drugim mjestima, pa su dobili vjerovatno odgovori na to pitanje. Tako da ja upozoravam i svaki dan apeliram na liječnike da mi, pored oboljenja koronavirusa, pandemije koronavirusa, imamo i dalje druge probleme u zdravstvu u smislu drugih oboljenja, od srčanih udara, moždanih udara, do svih drugih komorbiditeta koje može trenutno zahvatiti naše pučanstvo. Hoće li izaći liječke službe na takvu neku intervenciju koja je možda sumnjiva? Liječke službe izlaze na intervenciju sukladno procjeni koju su dobili od čovjeka koji im daje informacije, znači od pacijenta ili njegovih ukućana, ovisno o toj situaciji i bolesti u kojoj se nalaze. Tako da je to procjena liječnika koja u ovakvim situacijama je takva kakva je, međutim morate razumjeti da odgovornost je na liječnicima ogromna i oni rade svoj dio posla savjesno i svjesno u ovakvim teškim trenucima kao što su danas ovdje u našoj Hercegovini prelijepo, a nadam se da će u narednom periodu i taj problem vrlo brzo se riješiti. Hvala ministru. Hvala.